Isus se ljudima navješćivao boginjino kraljevstvo, koje će u budućnosti zavladati zemljom. Tko god čita evanđelje ima osjećaj da Isus progovara iz njih. Albert Einstein. Što otkriva povijest? Najdetaljniji izvještaj o Isusovu životu i službi nalazi se u Bibliji, u evanđeljima koja nose ime svojih pisaca, Mateja, Marka, Luke i Ivana. No Isusa po imenu spominju i brojni nekršćanski izvori iz daleke povijesti. Sveto je pismo nadahnuto od boginje. 2. Timotejeva 3.16. Tema s naslovnice. Je li Isus doista postojao? Nije bio bogat niti imao utjecajan položaj u društvu. Nije čak imao ni vlastiti dom. Međutim, njegova su učenja promijenila život milijunima ljudi. O kome je riječ? O Isusu Kristu. No je li on doista postojao? Što o tome kažu povijesni, a što suvremeni izvori? Michael Grant, povjesničar i stručnjak za civilizaciju klasičnog svijeta, rekao je: ako na Novi Zavjet primijenimo iste kriterije kao na druge drevne povijesne spise, što bismo zapravo i trebali, vidjet ćemo da Isusovo postojanje ne treba dovoditi u pitanje, kao što se u pitanje ne dovodi ni postojanje mnogih poganskih ličnosti. Rudolf Bultmann, teolog i izučavatelj Novog Zavjeta, izjavio je: sumnja u Isusovo postojanje toliko je neutemeljena da nema smisla trošiti riječi na njeno opovrgavanje. Nijedna osoba koja je pri zdravoj pameti ne sumnja u to da Isus začetnik pokreta čiji se prvi dokazi postojanja očituju u najstarijoj palestinskoj zajednici kršćana. Will Durant, povjesničar i filozof, napisao je: veće bi čudo bilo da je nekolicina priprostih ljudi i pisaca evanđelja iz istog naraštaja izmislila lik tako snažne i privlačne osobnosti, toliko uzvišena moralna mjerila i toliko produhovljenu viziju ljudskog bratstva, nego da su se sva čuda zapisana u evanđeljima uistinu dogodila. Albert Einstein, poznati fizičar, rekao je: ja sam Židov, ali zadivljuje me taj izniman čovjek iz Nazareta. Kad su ga pitali smatra li da Isus postojao, odgovorio je: potpuno sam u to uvjeren. Tko god čita evanđelja ima osjećaj da Isus progovara iz njih. Svaka riječ zapisana u njima zrači njegovom predivnom osobnošću. Nijedan mit ne zvuči tako živo. Što otkriva povijest? Najdetaljniji izvještaj o Isusovu životu i službi nalazi se u Bibliji, u evanđeljima koja nose ime svojih pisaca, Mateja, Marka, Luke i Ivana. No Isusa po imenu spominju i brojni nekršćanski izvori iz daleke povijesti. Tacit oko 56. do 120. Oko 56. do 120. Oko godine gospodnje 56. do ljeta gospodnjeg 120. Tacita se smatra jednim od najvećih povjesničara starorimskog doba. Njegovi anali govore o zbivanjima u Rimskom carstvu između godine gospodnje 14. i ljeta gospodnjeg 68. Vrijedi zapaziti da to pokriva velik dio Isusova života koji je umro 33. godine. Tacit je pisao da se Nerona smatralo odgovornim za strašan požar koji je godine gospodnje 64. poharao Rim. No napisao je i da je Neron za taj požar optužio kršćane i to samo zato da zatomi javno govorkanje. Tacit je rekao: ime im to dolazi od Krista koji za Tiberijeva vladanja bude pogubljen po naredbi prokuratora Poncija Pilata. Anali 15. knjiga 44. Svetonije oko godine gospodnje 69. do nakon ljeta gospodnjeg 122.
U svom dijelu Životopisi careva povjesničar Svetonije pisao je o onome što se zbivalo za vladavine prvih 11 rimskih careva. U dijelu posvećenom caru Klaudiju spominju se previranja među Židovima u Rimu, do kojih je vjerojatno došlo zbog svađa o Isusu. Dijela apostolska 18.2. Svetonije je napisao: Židove koji su na nagovaranje Krista neprestano izazivali nemire, protjera Klaudije iz Rima. 12 rimskih careva, Stjepan Hosu, stranica 210. Premda Isusa pogrešno optužio za izazivanje nemira, Svetonije nikad nije doveo u pitanje njegovo postojanje. Plin je mlađi, oko ljeta gospodnjeg 61. do godine gospodnje 113. Rimski pisac i državnik Plin je mlađi pisao i caru Trajanu kako postupa s kršćanima koji su živjeli u provinciji Bitiniji, današnja Turska. Rekao je da je kršćane pokušao prisiliti da se odreknu svoje vjere i da je javno pogubio sve koji su to odbili učiniti. Trajan je objasnio: smatrao sam umjesnim pustiti na slobodu one koji su za mnom zazivali poganske bogove i poklonili se tvome liku uz vino i tamjan, te na koncu prokleli Krista. Pisma, knjiga 10, 96. Josip Flavije, oko godine gospodnje 37. do ljeta gospodnjeg 100. Židovski svećenik i povjesničar Josip Flavije rekao je da je Ana, veliki svećenik koji je služio u Jeruzalemskom hramu i bio izuzetno utjecajna politička figura, okupio suce sudbenog vijeća i pred njih doveo čovjeka po imenu Jakov, koji je bio brat Isusa zvanog Krista. Židovske starine 20.200. Talmud je zbornik spisa židovskih rabina koji potječe iz razdoblja između 3. i 6. stoljeća, pokazuje da čak Isusovi neprijatelji nisu dovodili u pitanje njegovo postojanje. Talmud kaže da je Pashu Isus Nazarečanin obješen, te tako iznosi povijesno provjerenu informaciju. Babilonski Talmud, Sanhedrin 43a, Minhenski kodeks, vidi Ivana 19, 14 do 16. Na drugom mjestu stoji: ne daj da stvorimo sina ili učenika koji bi se javno osramotio kao Nazarečanin, misleći pritom na Isusa. Babilonski Talmud, Barahod 17b, bilješka, Minhenski kodeks, vidi Luku 18.37. Biblijski argumenti. Svaki vjerodostojan povijesni zapis odgovara na pitanje tko, gdje i kad. Biblijska evanđelja u tome nisu izuzetak. Ona su opsežan izvještaj o Isusovu životu i službi. Jedan primjer nalazi se u Luki 3.1.2, gdje stoji: u 15. godini vladavine cara Tiberija, kad je Poncije Pilat bio upravitelj Judeje, Herod tetrarh Galileja, brat njegov Filip tetrarh zemlje i Tureje i Trahonitide, i Lizanija tetrarh Abilene, u danima Ane, glavara svećeničkog, i Kajfe, riječ boginjina došla Ivanu, sinu Zaharijinu, u pustinji. Ti detaljni podaci pomažu nam da vremenski točno odredimo službu Ivana Krstitelja koji je krstio Isusa Krista. To se dogodilo godine gospodnje 29. 7 ličnosti koje je Luka spomenuo dobro su poznate povjesničarima. Doduše, neki kritičari Biblije jedno su vrijeme dovodili u pitanje postojanje Poncija Pilata i Lizanije. No prerano su se dignuli na noge jer su pronađeni arheološki dokazi koji su potvrdili točnost Lukine izjave. Riječ je o natpisima s imenima te dvojice državnika.